svima, moje ime je Bojana Blažević i dobrodošli u jednu kratku, praktičnu praksu svjesnosti joge koja će vam značajno pomoći da otpustite osjećaj iscrpljenosti, da otpustite stres iz svog tijela i umjesto toga dobijete osjećanje lakoće u sopstvenom tijelu. Počinjemo tako što ćete se namjestiti na svojoj yoga prostirci, spustiti dlanove na svoja koljena, ispravit ćemo kičmeni stup, povući ramena prema ušima nazad i spustiti dole. Zatvorit ćemo svoje oči i svojom namjerom opustiti čelo, vilicu, ramena i svoje šake. Kada opustimo glavne dijelove tijela, opušta se cijelo tijelo. Duboko ćemo udahnuti i vratiti svijest i energiju u sebe, u svoje tijelo. I izdahnut ćemo sa opuštanjem. Idemo još jedan duboki udah i vraćamo svjesnost i energiju sebi i izdah sa opuštanjem. Zatim ćemo uraditi jednu predivnu, jednostavnu tehniku disanja koja će pomoći našem nervnom sistemu da se opusti. Desna ruka ispod pazuha i lijeva ruka oko struka. Napravimo blagi pritisak, leđa ostaju ravna. Radimo zatvorenih očiju i dišemo na nozdrve sve vrijeme. Kako dišemo? Udišemo i brojimo do 4 i izdišemo, brojimo do 6. Znači izdah, kada je duži od udaha, zapravo daje signal našem centralnom nervnom sistemu da je vrijeme za duboku relaksaciju. Zatvaramo svoje oči, opustimo svoje lijepo lice i udišemo i u sebi brojimo do 4. I izdišemo i u sebi brojimo do 6. Nastavi udah, brojimo do 4, osjeti svoje dlanove, dodir dlanova, napravi blagi pritisak kako bi dodatno postakla relaksaciju i izdišemo, brojimo do 6 u sebi. Nastavi udah, brojanje do 4 i izdah, brojimo do 6. Nastavi u svom ličnom ritmu, u skladu sa svojim ličnim potrebama. Udah, brojimo do 4 i duži izdah, brojimo do 6. Kada mislimo na dah i pratimo ga, ne možemo da razmišljamo isto vrijeme i to nas izvodi iz negativne spirale uma i polako, ali sigurno razvedrava naše misli. Idemo još jednom, udah, brojimo do 4 i izdah, brojimo do 6. I polako vratimo ruke i dalje oči zatvorene, možda već sada osjećaš kako se tvoje raspoloženje razvedrava i još jednom svjesno opustimo ramene. Idemo sada na potkoljenice. Kako se stres i napetost veoma često nakupljaju u području naših lopatica, gdje se kriju često i svi naši konflikti, idemo ih opustiti i otvoriti se za nove mogućnosti. Stavljamo ruke i prebacujemo lijevu ispod desni. Koliko možemo zamotavamo ih, bilo da su dlan uz dlan ili nadlanica uz nadlanicu. Podignemo laktove u visini ramena otprilike i zatvorimo oči. Dišemo duboko iz stomaka i osjećamo sa udahom svoj dah kroz lopatice, kroz ramena. I nastavljamo sa dugim izdahom koji je duži od udaha. Tu smo 5 udisaja i izdisaja. Podsjetimo lice na blagi osmih dok dišemo.
I polako vratimo dlanove na noge, podižemo se na prst. Namestimo se, izravnamo svoja leđa, pupak prema kičmi, podižemo ruke i sada desna ispod lijeve, zamotamo ih, podignemo laktove, zatvorimo oči i dišemo 5 svjesnih udisaja i izdisaja. Dok dišemo, osjećamo svoju duboku prisutnost u tijelu, u dahu, u sebi. Sva naša svjesna pažnja posmatra dah i tijelo i to nas umiruje i relaksira. Kada završimo 5, polako spuštamo, zadnjica na pete, opustimo ramena nekoliko puta, potresemo zglobove na rukama nekoliko puta i polako se spustimo u baby položaj za relaksaciju, čelo na pod. Istegnemo ruke, istegnemo cijela leđa i napravimo jedan svjesni udisaj. Sa izdahom se opustimo, prepustimo čelo podu. Idemo nekoliko puta udah, podignemo čelo, gornji grudni koš i izdah, vrat. Udah i izdah. Udah i izdah. Udah i izdah. I još jednom udah i izdah. Polako se sa sljedećim udahom podižemo. Istegnemo svoje ruke iznad glave, isprepletemo prste, pogledamo gore, osmijeh na licu i polako se vratimo. Spustimo dlanove na svoje noge, zatvorimo oči i prosto nekoliko trenutaka zastanemo i posmatramo sada svoje stanje, spojimo dlanove na centar prsa i dok dišemo svjesno izgovorimo sebi jednu afirmativnu poruku za kraj. Sigurno je biti baš ono što jesam. I prosto se vratimo svojoj autentičnosti, svojoj prirodi, dajemo sebi dozvolu da budemo ono što jesmo ovdje i sada u svom tijelu, ponovimo sigurno je da budemo ono što jesam. Integrišemo tu izjavu sa svjesnim udahom i izdahom. Toliko za danas. Više informacija o Reset za blista i nježna yoga wellness programima pogledaj odmah na životniatelje.com, a mi se vidimo uskoro na ovom YouTube kanalu sa